Što kriju mitovi, legende i priče? Neku staru istinu, neko skriveno značenje? Koliko toga je zaista zapamćeno, a koliko razina značenja nikada nećemo dekodirati? Do sad se pokazalo da izazov tog zadatka nije destimulirao uporne istraživače. Police knjižara pune su knjiga koje svjedoče o tome. Jednu od njih napisala je povjesničarka i doktorica znanosti Dame Murdoch, koja se potpisuje i kao Acharya. U knjizi Greatest Story Ever Sold krenulo je, kao i mnogi prije nje kroz tisućljeća, tragom najvažnijeg lika zapadne civilizacije, Isusa. Dokle je Acharya stigla u potrazi za korijenima priče o Isusu? Da bismo saznali, sastanak smo morali dogovoriti ovdje, na rubu znanosti. Dobar dan, Acharya. Popričat ćemo vaše dvije knjige koje se bave mitologijom vezanom uz sunce, što vas je konačno dovelo i do istraživanja povijesne pozadine lika Isusa Krista. Što vas je zapravo navelo na to istraživanje? Za religiju sam se počela zanimati vrlo rano. Odgojena sam u protestantskoj vjeri. Kao dijete sam se počela zanimati za mitologiju, posebice grčku mitologiju. U srednjoj školi i na fakultetu počela sam proučavati grčku povijest. O njihovoj sam religiji već sve znala, jer je to zapravo antička mitologija. Nakon poslijediplomskog studija u Grčkoj, počela sam se zanimati za mitologije i religije ostatka svijeta. Tijekom istraživanja otkrila sam knjigu koja se zove Prijevare u kršćanstvu. U njoj piše da je Isus Krist bio mitska ličnost. Zaintrigirao me takav pogled na stvarnost. Pročitala sam knjigu i shvatila da su mnoge priče iz Isusova života slične dijelovima solarnih mitologija starih tisuće godina. Tako sam nastavila dalje istraživati. Otkrila sam da su diljem svijeta postojali zanimljivi likovi koji su vodili život vrlo sličan životu Isusa Krista, kako je opisan u Novom Zavjetu. Mnogi likovi iz drevnih mitologija bili su izravno povezani sa suncem, nebeskim tijelom. Tako sam to počela proučavati. Danas postoji literatura koja tvrdi da Isus bio Bog, postoji ona druga koja tvrdi da je bio čovjek. Naravno, sad govorimo o trećoj koja nešto treće tvrdi. Postoji li istraživanje prije vašeg koja ukazuju na neku sasvim drugu sliku koju do sad nismo znali? Kad sam počela proučavati tu temu, otkrila sam da su se mnogi bavili Isusom Kristom kao mitskom ličnosti. Ako se vratimo nekoliko stotina godina u prošlost, većina tekstova pisana je na latinskome. Tekstovi s tom temom prvi se put javljaju potkraj 18. stoljeća u Francuskoj, gdje je i izdana odlično napisana knjiga o komparativnoj religiji u više svezaka. Još je i danas vrlo cijenjena. Napisao ju je Charles Dupuy. Mnogi drugi, kao grof Volney i Napoleon, znali su za ta istraživanja. Već potkraj 18. stoljeća, pa u 19. stoljeću, sve do 20. stoljeća i kraja Drugog svjetskog rata, bilo je mnogo ljudi koji su to tvrdili, odnosno širili tu ideju. Or bringing this information to the surface. It was called the school of religion. Ta se škola zvala škola religija ili komparativna religija ili škola mistika. Neke se od tih ljudi i danas citira, no većina je ostala bez posla, a neki su zbog širenja te ideje završili u zatvoru. Bilo je mnogo ljudi koji su to istraživali. Ja sam se pozivala na njih i citirala ih. To jest, temeljila sam svoj rad na njihovim radovima. Koristila sam se izvorima iz antike, takozvanim prvobitnim izvorima. Slijedila sam njihove izvore. Što mislite o dokazima koji se obično nazivaju biblijskim dokazima da Isus postojao? Dakle, riječ je između ostalog i o evanđeljima. Što mislite o pouzdanosti? Možemo li se osloniti na te priče? Well, if you look closely at the
Ako pobliže pogledate tekstove u Novom Zavjetu, pogotovo Evanđelja po Mateju, Marku, Luki i Ivanu, otkrićete mnoge probleme. Proturječna su. Kronologija je pomiješana. Neki se događaju u nekim evanđeljima zbivaju ranije nego u drugima i obrnuto. Evanđelja su u tom pogledu problematična. Postoji i problem s harmonizacijom, usklađivanjem. Postoji i škola koja se bavi usklađivanjem jer se tekstovi prilično razlikuju. U drugom su pogledu vrlo slični jer se tri evanđelja temelje na istom tekstu. S jedne se strane međusobno kopiraju, no s druge su sasvim različita. Datumi nastanka evanđelja također su problematični. Uvriježeno je mišljenje da potječu s kraja prvog stoljeća, no to se temelji na pretpostavci da su priče iz evanđelja istinite. Ne postoje nikakvi vanjski dokazi o postojanju četiriju kanonskih evanđelja, kakva danas poznajemo. Nema dokaza da su postojala sve do kraja drugog stoljeća. Nitko ih nije citirao ni koristio da poveže kršćanstvo s nekom drugom vjerom. Kao da evanđelja nisu postojala prije drugog stoljeća. U tom je problem. Čini se da ih nisu napisali ljudi za koje se to tvrdi, od kojih su dvojica navodno bili svjedoci, već da su napisana mnogo godina nakon navodnih događaja. Vrlo ih je teško uzeti kao dokaz o Isusu kao povijesnoj ličnosti, čak i o Isusu kao Mesiji s nadnaravnim moćima. Morate im vjerovati. You have to take that on faith, obviously. U vrijeme kada je navodno živio Isus Krist, postali su brojni, zaista slavni rimski povjesničari. Jesu li neki od njih zabilježili postojanje osobe zvane Isus Krist ili nekog sličnog koji je izvodio slične čudesa? I što je sa onih zapravo četiri povjesničara koji se često puta i navode kao dokazi da su zaista rimski povjesničari pisali o Isusu? U Novom Zavjetu se na 20 mjesta spominje Isusova slava, da je bio nadaleko poznat. U kršćanskoj tradiciji postoji priča da se Isus dopisivao sa sirijskim kraljem. U evanđelju piše da se pojavio pred rimskim upraviteljem Poncijem Pilatom, kao i pred kraljem Judeje. No u vrijeme u kojem je navodno živio, kao i u vremenu nakon njegove smrti, ne spominje se ni u jednom pisanom dijelu. Nemamo nikakav pisani dokaz o njegovu postojanju, osim Novog Zavjeta, za koji sam već rekla da je napisan mnogo kasnije. Zbog velikog broja povjesničara i učenjaka, razdoblje prvog stoljeća, takozvano rimsko razdoblje, jedno je od najdokumentiranijih povijesnih razdoblja. Ali povjesničari toga razdoblja uopće ne spominju Krista, kršćane ni kršćanstvo. Prvi spomen toga potječe s kraja prvog stoljeća, iz dijela židovskog povjesničara Josipa. I to se stalno navodi kao dokaz da je Isus Krist bio povijesna ličnost. No taj odlomak, takozvani Testimonium Flavianum, istražen je na mnoge načine i na kraju odbačen. Neki tvrde da je cijeli odlomak krivotvorina. Drugi vjeruju da su samo neki dijelovi poslije ubačeni u odlomak. A treći su još i danas uvjereni da je cijeli odlomak autentičan. Ja mislim da je cijeli odlomak krivotvorina i da je ubačen u tekst nekoliko desetljeća ili stoljeća poslije, najvjerojatnije početkom 4. stoljeća. Tada se prvi put pojavio. Rani crkveni oci nikada ga prije nisu spominjali. Kako im je to moglo promaknuti?
I onako stalno traže dokaze za svoju vjeru. Ostala tri velika imena koja se stalno spominju kad se želi dokazati Isusovo postojanje, rimski su povjesničari Plinije Mlađi, Svetonije i Tacit. Slični se problemi javljaju i kod njih, osim u dijelima Plinija Mlađeg. Čini se da ne govore o povijesnoj osobi koja je doista hodala Judejom. Spominje se da je Krestus ili Kresto bio u Rimu, a znamo da Isus navodno nikad nije bio u Rimu. Ime Krestus, Kresto ili Kristos, kako god ga pisali, zapravo znači dobar. To je bio uobičajeni epitet, titula. Osim toga, ta riječ znači i pomazanik. Tko god je bio pomazan, zvali su ga tim imenom. Mnogi su mogli nositi tu titulu. Drugi su bogovi nosili ime Kristos, pomazanik, kao i kraljevi. U Starom se zavjetu ta riječ često spominje. Čak se spominje i ime Isus. Mnogo prije nego što je Isus navodno postojao, postojao je Jošua. U Starom zavjetu pisanom na grčkom jeziku, Jošua je postao Isus. Isus se spominje 200 puta u Starom zavjetu. Isto tako i Kristos. Znači, u Starom se zavjetu već spominje Isus Krist. Mnogi se odlomci odnose upravo na to. Zapisi rimskih povjesničara pojavili su se prekasno. Samo su zapisali ono što im je netko rekao. To nipošto nisu zapisi svjedoka. Kao dokazi o postojanju Isusa Krista, nemaju gotovo nikakvu važnost. Što se po vašem mišljenju nalazi u pozadini priče o Isusu Kristu? Kao što sam već rekla, ime Isus javlja se u predkršćanskom razdoblju. Mnogi misle da je Isus Krist ime, ali nije, jer je Krist titula. Ljudi bi ga tada zvali Isus, Krist. Ljudi također misle da je to ime zato što je posebno. Nitko se tako ne zove. Ja ga kao dijete nikad nisam čula. Nije kao Ivan Ivić ili Marko Marković. No, tad sam otkrila da je to ime u Antici bilo vrlo uobičajeno. I ime Isus i riječ Krist. Ime Isus se u Starom zavjetu javlja kao Jošua ili Ješua. Crkveni su oci u drevna vremena pokušali uvjeriti ljude da potiče iz grčkog, od riječi jasta, što znači izliječiti, i tako ga povezali s Jasonom, čije ime također izvedenica te riječi. Čini se da postoji i veza s Egiptom. Postojao je takozvani nadolazeći sin, Božji sin. Na egipatskom se nadolazeći sin kaže Ajusa. U mojoj najnovijoj knjizi, Krist u Egiptu, detaljno se bavim tom riječi Ajusa. Ondje možete pronaći više detalja o tome, jer je riječ o vrlo složenoj stvari. No, ta riječ doista znači nadolazeći sin. I doista se odnosila na božanski lik, odnosno na Božjeg sina. Riječ Kristos može se pronaći u bengalskom jeziku u Indiji, a odnosi se na Krišnu, Boga Sunca, velikog spasitelja Indije. Sve je to povezano. Krišna, Kristo, Kristos. Navodno, tih imena Kris znači sunce. To je zanimljiva etimološka veza sa solarnom mitologijom. Kristos znači i pomazanik. Grci su tu riječ uvijek rabili za pomazanike. Ako je kralj bio pomazan, onda su ga tako zvali. To se spominje i u Starom zavjetu. Ondje su mnogi bili Kristos. Čak ni ime ne upućuje na čvrstu biografiju.
Ako ta priča nije povijest, biografija, ako Isus Krist nije povijesna ličnost, zapitajte se što to sve zapravo znači. Ako uzmete najvažnije dijelove priče o Isusu iz Evanđelja i pogledate religije koje su postojale prije kršćanstva na tom istom području, uočit ćete obrazac. Naprimjer, djevičansko rođenje. To je bio vrlo uobičajen motiv u predkršćansko doba. Na taj su se način rađali junaci, bogovi i kraljevi, odnosno djeca bogova. Svatko bi htio da mu je jedan od roditelja bog, jer onda dobiva veliku moć i može reći da ima pravo postati vladar. U Egiptu su drevni faraoni bili sinovi bogova, bili su iznimno važni, bogovi na zemlji, apsolutni vladari. Neke karakteristike dijelova priče možete pronaći u pričama o drugim bogovima i božicama. Izidu su zvali iscjeljiteljicom i spasiteljicom. Ako pogledate Isusov rođendan, 25. prosinca, koji se već stotinama godina slavi diljem svijeta kao navodni Isusov rođendan, to je zapravo kraj sunčeva solsticija. Zimski solsticij počinje u noći od 21. na 22. prosinca i traje 3 dana. Znači imate 3 dana. Sunce je umrlo, nalazi se u svojoj grobnici i treba uskrsnuti 25. prosinca. To je dan kad od najkraćeg dana u godini dani opet postaju duži. To je rođenje sunca. Zanimljivo, s Isusom je povezan motiv sunca. Što još možemo pronaći? Imamo Uskrs, još jedan važan blagdan. No, Uskrs je postojao i prije nego što je Isus navodno živio. Kakvo je značenje imao tada? Označavao je smrt i uskrsnuće. Ljudi su u proljeće razmišljali o proljetnom ekvinociju, to jest Uskrsu, ali pada na isti dan kao i proljetni ekvinoci. To je doba godine kad dani postaju dulji od noći. Onda shvatite da je i to solarni motiv. Što još možemo pronaći? Imamo djevičansko rođenje koje je također povezano sa suncem, sa slavljenjem sunca. Zatim rođendan, vrijeme smrti. No, tu su i drugi dijelovi priče, kao, na primjer, Isusov hod po vodi ili njegovih 12 apostola. Uobičajeno je da Bog ili Bog sunca ima 12 kuća, 12 apostola, 12 sljedbenika. Broj 12 uglavnom se odnosi na horoskop. Tako možete otkriti da se dijelovi priče mogu povezati s drugim mitologijama i sve se uvijek okreće oko sunca. Što bi znači simbolizirali elementi priče o Isusu Kristu? Koje elemente solarnog mita? Kad pogledamo solarnu mitologiju, možemo vidjeti da su mnoge karakteristike već postojale. Naprimjer, što znači pomazati? To u solarnoj mitologiji znači uranjanje u vodu, a odnosi se na sunčeve zrake koje prodiru u vodu koja tako postaje pomazana. Sunce pretvara vodu u vino kad grožđe sazrijeva, a pokreće i fermentaciju. Tako sunce pretvara vodu u vino. Taj mit možemo pronaći u priči o Dionizu, drevnom grčkom bogu iz predkršćanskog razdoblja, koji je pretvarao vodu u vino. U jednom hramu u Grčkoj, u Korintu, u Apolonovu hramu koji je bio bog sunca, postojao je kanal. Svećenici su u njega ulijevali vodu, a jedan skriveni svećenik skrenuo bi tok vode i ulio vino. Naravno, ljudi to nisu mogli vidjeti. Tako su imali čudo pretvaranja vode u vino. Znači, imamo Boga koji je blisko povezan s vinom, ne samo Dionis, već i Oziris. Sve su to bogovi sunca. Ne smijemo zaboraviti koronu.
And many people are familiar with the image of Jesus. Svi znaju da Isus i sveci oko glave imaju koronu ili aureolu. U drevnoj ikonografiji i drugih bogova, kao što je Sol Invictus, neporaženo sunce u rimskoj mitologiji, oni oko glave nose trnovitu krunu, aureolu. To je vrlo uobičajeno u budističkoj ikonografiji. Budistički sveci također imaju aureolu oko glave. I ta je religija snažno vezana u sunce. Taj se motiv odnosi na sunčevu koronu. U ranim ikonama Sol Invictus i drugi bogovi imaju trnje ili zrake koje im izlaze iz glave. Nekad ih je 7, nekad 10. To možete vidjeti u ranoj ikonografiji. Postoje i slike boga sunca u kočiji kako drži konje. Oko glave mu je korona. Taj je motiv preuzet u kršćanskoj umjetnosti. Nabrojili ste neke karakteristike boga sunca. Možete li nabrojati još neke koje možemo povezati i sa solarnom mitologijom? Isusove godine također imaju simboličko značenje u solarnoj mitologiji. Naprimjer, Isus kao dječak od 12 godina odlazi u uzvišeni hram propovijedati o dijelu svojega oca. To se odnosi na Boga Sunca, koji točno u podne ulazi u uzvišeni hram i obavlja posao svojega oca. U drevnoj egipatskoj mitologiji jutarnje sunce od 6 pa do podneva zvali su Horus. Horus u podne postaje Ra. U drevnim tekstovima Horus ne samo da je sin Ozirisa, već i Ra. U podne Horus u visokom hramu počinje raditi posao svojega oca. Još jedna poveznica s egipatskom mitologijom, Isusove su godine, 28 ili 30. Kad je počeo propovijedati, Isus je imao 28 ili 30 godina, a navodno je umro s 30-ak. U egipatskoj mitologiji, Oziris, bog sunce ili svjetlost sunca, ubijen je s 28 godina. U ovom se slučaju to više odnosi na mjesec, odnosno refleksiju sunčeve svjetlosti na mjesec, ali povezano je i s mjesečevim mjenama. U drevnim se mitologijama smatralo da jedan lunarni mjesec traje 28 dana, a zatim počinje novi. Zato Oziris umire s 28 godina. Isusova majka je djevica Marija, a također je djevica jedan od znakova zodijaka. Prije ste spominjali zodijak, da li sličnosti povezano sa zodijakom prestaju kod onih 12 učenika koji predstavljaju znakove zodijaka ili također i Djevicu Mariju možemo povezati sa znakom zodijačkim istoimenim. Djevica Marija također je motiv koji ima temelje u drevnim predkršćanskim mitologijama. Ondje se naravno nije zvala Djevica Marija, no postojale su drevne božice koje su se povezivale sa zvijezđem Djevice. U predkršćanskoj mitologiji postoje djevice majke. To djevičanstvo ne simbolizira samo zoru koja rađa sunce. Svakog se jutra rađa novo sunce, te se zora također smatra čistom i djevičanskom, već i zvijezđe djevice. No, to se javilo kasnije, kad je zodijak već bio razvijen. Djevica Marija i u rano kršćansko se doba poistovjećivala sa zvijezđem Djevice. U svojoj ikonografiji ona je uvijek u istoj pozi, kao i Izida, koju su smatrali djevičanskom majkom Horusa. Izida se poistovjećuje sa zvijezđem Djevice, kao i druge drevne božice poput Demetre i božice Tihe, što znači sreća na grčkom. Da, postoji snažna veza između Djevice Marije i zvijezđa Djevice. Zbiva li se nešto od posebnog značaja između sunca i sazvježđa Djevice?
Sunce i zvijezđe djevice međusobno djeluju jedno na drugo tijekom cijele godine i taj odnos određuje neke mitologije. Postoji i jedan argument. Nisam ga još uspjela provjeriti. To bi vjerojatno bilo lakše učiniti s pomoću računala. Jedan je od argumenata da zvijezđe djevice u određenom trenutku tijekom zimskog solsticija služi kao pozadina izlasku sunca. Drugim riječima, pojavljuje se na istome mjestu kao i sunce. To znači da se sunce rađa iz tog zvijezđa. Kako biste provjerili kad je to nekome palo na pamet tijekom duge povijesti ekvinocija, dakle ciklusa koji se ponavlja već 26.000 godina, odnosno kad se sunce rodilo iz zvijezđa djevice? To je možda jedan od razloga zašto se priča da je Isusa rodila djevica i kako je sunce povezano sa zvijezđem djevice. The reasons why Jesus was said to be born of the virgin and how the sun relates to or has a relationship with the constellation of Virgo. Ako je Isus odraz sunčanog mita, pretpostavljam da nije prvi. Koja su još božanstva za koje danas znamo ili neke religije koje su možda izumrle zapravo predstavljale sunce i koje su sličnosti između priča kod tih božanstava i one koje je vezano uz Isusa Krista? U pričama o drevnim bogovima i božicama postoji mnogo podudarnosti s kanonskim evanđeljima i pričama o Isusu Kristu. Primjerice, mnoga drevna božanstva rade čudesna izlječenja. Horus, Izida, Mitra i Heraklo bili su iscjelitelji. To je važan čimbenik njihovih navodnih života. Očita je podudarnost smještanje Isusova rođendana na 25. prosinca, dan na koji pada zimski solsticij, kao što smo već spomenuli. Bilo koji bog sunca, a ima ih mnogo, može se roditi na taj dan. To pogotovo vrijedi za Mitru, perzijskog boga sunca, koji je ujedno inačica rimskog boga sunca, Sola Invictusa, a rođen je 25. prosinca na zimski solstici. Dioniz je navodno također rođen 25. prosinca. Egipatski bog Horus navodno je došao na svijet 25. prosinca, na zimski solstici. Ta je veza vrlo očita. Zatim imamo čuda proizvodnje hrane, odnosno umnažanje postojeće hrane za mase. To nalazimo u budističkoj literaturi. Oživljavanje mrtvih u kršćanskoj mitologiji nije nikakva novost. Slični se primjeri mogu pronaći i u drugim mitovima. Najbolji je primjer za to Horusovo neprekidno oživljavanje mrtvih. Cjelokupna egipatska pogrebna literatura služi da svećenik koji je predstavnik Horusa oživi Ozirisa. Motiv smrti i uskrsnuća bio je uobičajen u predkršćanskom svijetu. So this idea of death and resurrection is common in pre-Christian world. There's also, as I say, virgin births. Tu su još priče o djevičanskom rođenju. Priča o Budi odigrava se u razdoblju nove ere. Već nakon nekoliko stoljeća pojavili su se kipovi i reljefi Bude kako se rađa iz majčinoga boka. Nju smatraju djevicom. Sveti Jeronim smatraju je djevicom. To je poveznica s djevičanskim rođenjem Isusa. Isti se slučaj javlja i kod Horusa. Zatim imamo motiv 12 apostola. Bilo je uobičajeno da je Bog okružen brojem 12. Tri mudraca, three wise guys. Three wise guys, the three wise men. Well, yes, the story of the three wise men. U priči o tri mudraca oni su kraljevi. U Novom Zavjetu nisu ni ti mudraci, kraljevi, magovi. Riječ magovi vrlo je zanimljiva, jer upućuje na svećenike zoroastrizma. Darovi koje donose bila su tri dara, pa pretpostavljamo da je svaki donio jedan, odnosno da su bila trojica. To su darovi koji se daruju prilikom štovanja sunca. Tamjan, zlato i smirna.
frankincense, gold and myrrh. They have very strong vrlo su blisko povezani sa suncem. Znači, imamo tri kralja koja prate zvijezdu Repaticu. U egipatskoj mitologiji rođenje Ozirisa i njegova brata Horusa nagovješteno sjajnom zvijezdom, Siriusom, i tri kralja, odnosno tri sjajne zvijezde iz Orionova pojasa koje se zovu Tri kralja. Ako pogledate noćno nebo, možete vidjeti kako je Sirius u ravnini s tri kralja. Te tri zvijezde zapravo se zovu tri kralja Orionova pojasa. Oni prate tu svjetlu zvijezdu. U egipatskim tekstovima piše da ta zvijezda nagovješta rođenje velikih spasitelja, Ozirisa i Horusa. Postoji čak i hijeroglif za tri kralja, odnosno tri zvijezde. Egipćani su znali za te zvijezde prije rođenja Isusa Krista. Sad kad smo jednom zaključili da su i Horus i Mitra i Krišna i Buda i Isus bili svi odrazi sunčevog mita, zapravo božanstva sunca, možemo se zapitati kada se to dogodilo da su ljudi prestali smatrati da obožavaju sunce, a počeli smatrati da obožavaju konkretne povijesne likove. Ne moramo se zadržati samo na kršćanstvu, naravno i Budu danas budisti smatraju osobom koja je zaista postojala, makar njegova priča skoro identična sa onom koju možemo naći kod Mitre, kod Horusa i kod Isusa. Kada se dogodila ta promjena? Ljudi su i u drevna vremena vjerovali da su bogovi hodali svijetom. Heraklo je bio omiljen bog u Grčkoj i stotinama je godina bio vrlo popularan na cijelom Mediteranu. Pričalo se da je doista hodao svijetom. Postojala su mjesta na kojima je navodno doživio ovu ili onu pustolovinu. Na tim su mjestima zbog toga podignuti hramovi. Ljudi su stoga vjerovali da je Heraklo bio stvarna osoba. No, pojavom kršćanstva te se bogove demoniziralo i ljudima je rečeno kako ne samo da to nisu bili stvarni ljudi i bogovi, već mitovi i da su dijabolični, odnosno demoni. Jasno je određen trenutak kad je Isus Krist postao povijesna osoba, a drevni bogovi pretvoreni u mitove. Nekad se smatralo da su oni stvarne osobe i zagovaratelji tog gledišta bili su gorljivi u svojoj vjeri, poput današnjih kršćana. Oko 4. odnosno početkom 5. stoljeća, pisac Makrobije rekao je da su svi ti drevni bogovi manifestacija sunca. Tako su ljudi počeli misliti da su svi osim Isusa Krista bogovi sunca. I danas postoje milijuni ljudi kao na primjer u hinduizmu, koji vjeruju da je Krišna bio stvarna osoba. Zatim, imamo budiste koji vjeruju da je Buda bio stvarna osoba. No ako pogledate cjelokupnu književnost, ne samo nekoliko priča izvađenih iz konteksta, već cjelokupnu književnost vezanu uz ta dva lika, Krišne i Bude, otkrićete da su njihovi životi toliko fantastični, prepuni fantastičnih elemenata poput letenja, neobičnih tijela i neobičnog izgleda. Priče su pune solarnih elemenata. Mora vam biti jasno da je i ovdje riječ o solarnoj mitologiji. To postaje očito kad shvatite koliko je štovanje sunca bilo popularno i rašireno svijetom. Čitave su kulture izgrađene na tom temelju. Teško je reći. Te se osobe i danas smatraju stvarnim osobama. Za Mitru se izvan Perzije nikad nije vjerovalo da je stvaran. Čak i danas postoje ljudi iransko-perzijskog podrijetla koji vjeruju da je Mitra uistinu živio. Ali kako je Mitra postao popularan među Rimljanima? Oni su ga učinili bogom sunca. Znači, imate Boga Sunca kojeg onda svećenici pretvaraju u stvarnu osobu kako bi mogao razgovarati s ljudima.
Mnogo je razloga zašto bi svećenici pretvorili Boga Sunca u stvarnu osobu. Sada nam postaje jasno da se cijela ta priča odnosila na Sunce na nebu. No ljudi su skloni antropomorfiziranju, odnosno vjerovanju da su ti mitski likovi bili stvarne osobe. Istražujući solarnu mitologiju, zapravo ste došli do nekih od najslavnijih figura, nekoliko najslavnijih i najvećih religija, kao što su Krišna, Buda, Mitra, čak i Horus na kraju, koji danas zapravo više nije aktuelan, uključujući Isusa. Naravno, sve ste ih prikazali kao odrazima drevnog vjerovanja u solarna božanstva, znači odraza o vjerovanju u bogove sunca. Kakve su bile reakcije na vaše knjige? Moj djelo razotkriva alternativan pogled na stvari. Tvrdim da bogovi nisu stvarne osobe, već mitski likovi koji se uglavnom temelje na suncu. Očekivano, reakcije su miješane. Dobila sam mnogo pozitivnih reakcija. Javili su mi se mnogi učenjaci, teolozi, jezuiti, svećenici i mnogi drugi povezani s vjerom. I složili su se sa mnom jer su sami pročitali ista djela tijekom svog obrazovanja. Drugi ljudi koji nisu prošli tu naobrazbu vrlo su se uzrujali. Fundamentalisti svih vjera. Kad govorim o tri najpopularnije vjerske ličnosti na svijetu, o Budi, Isusu i Krišni, kažem da su oni samo aspekti Boga Sunca. Naravno, za svu trojicu smatra se da su bili stvarni i predmet su obožavanja i štovanja. Milijuni njihovih sljedbenika doista se uzrujaju kad čuju za moj rad. Iznose mnoge neugodne komentare. No, oni nisu pročitali moja djela. Ne znaju što sam iznijela. U drugim kulturama, na primjer, Krišna u hinduizmu. Ja se odnosim s poštovanjem prema vjerskim ideologijama. Ne pokušavam ih pobiti, odbaciti i ne izrugujem im se. Zadivljena sam promišljanjem i trudom, zahvaljujući kojima su te priče nastale. No, upozoravam na to da su to bajke, mitovi, da te priče nisu stvarne. One su iznimno važne, ali ne treba ih doslovno shvaćati. Dobila sam pozitivne reakcije od pobožnih Hindusa, kako sami tvrde, jer oni ne shvaćaju doslovno svoju vjeru. Ne inzistiraju na činjenici da se to događalo na zemlji. Dovoljno im je što je to predivna i duboka priča. To im je dovoljno da po tome žive. Odnosim se s poštovanjem prema vjerama. Ne odbacujem ih i ne vrijeđam ih govoreći da stvari ne valjaju. Pokušavam pronaći korijene iz kojih su sve te priče potekle, kako bi se vjera doživjela na jedan univerzalan način. Ljudi koji shvaćaju tu univerzalnost o kojoj govorim vrlo su zadovoljni mojom teorijom. Knjige o kojima govorimo su Zavjera o Kristu, najveća priča ikad prodana, koja je malo izazovnija, te Božji sinovi razotkrivanje Krišne, Bude i Krista, u kojoj naširoko objašnjavam solarne uloge tih triju bogova. Napisala sam još jednu knjigu. Tko je Isus? Kristovi otisci prstiju. Ta se knjiga bavi isključivo tekstovima iz Novog Zavjeta i njihovom vrijednosti, o čemu sam već govorila, te o njihovim navodno povijesnim referencijama. Uskoro mi izlazi još jedna knjiga, Krist u Egiptu, veza između Horusa i Isusa.
Za tu sam se knjigu koristila primarnim izvorima, tisućama stranica drevnih egipatskih tekstova, ali i dijelima velikih stručnjaka s područja egiptologije i drugih znanosti, kako bih pokazala koje se sve teme mogu pronaći u egipatskoj vjeri nekoliko stotina čak i nekoliko tisuća godina prije pojave kršćanstva. Reakcija na tu knjigu bit će vrlo zanimljiva. Will be very interesting to see. Thank you, Chere. It was nice talking to you. Thank you very much. Hvala vama što ste me pozvali u emisiju. Bilo je ovo sve za danas, ali ne i sve od drevnih zagonetki. No sada još samo hvala Chere na razgovoru, a vama na gledanju. Gledamo se opet za tjedan dana.